I pozdrav ljudi, evo nas ponovo u Montenegro tutoriali i danas ću vam pokazati kako napraviti osnovne alate i to je to. Sada, alate možete praviti od raznih materijala, kamen, drvo, metal, zlato, dijamanti, ali najjači su dijamanti. Sada ću pokazati kako se to pravi. Drvo. Uzet ću taske. I uzet ću jedan crafting table. Ne. Evo tako. Gledajte sad. Prvo, uzmete ovako, stavite. I stavite ovako 3 bloka. Može drvo, kamen. I ove ostale rude. Može ovako. Ovako, i na kraj lopata i sada možete, evo ja ću sad napraviti od metala, to je kramp, sjekira, mač, i ovako, i motika i naravno zadnja lopata. Evo vidite, kao što vidite alate možemo napraviti od raznih materijala. Možemo, evo napravit ću još od dijamanata. Dijamanti, i da napravim alate od dijamanata. Eto vidite. Mač. Sjekira. Ovako. Motika. I lopata. Ljudi, to je to što se tiče ovog klipa. Hvala vam što ste gledali ovaj video, vidimo se vrlo uskoro. Ćao!